Nakon okupacije Grahova i Glamoča, odnosno zapadnog dijela Republike Srpske Krajine, vojska nezavisne države Hrvatske je dobar dio svojih snaga usmjerila ka Drvaru s ciljem zauzimanja ovog srpskog grada. Već 20 dana neprijateljska artiljerija nemilice tuče civilne ciljeve u središtu grada, a odindavno su otpočeli i snažni pješadijski napadi prema ovoj opštini, kako sa zapada iz pravca Srba i Ličke Kaldrme, tako i sa juga i jugoistoka iz Grahova i Glamoča. Međutim, grad heroj, Drvar i njegov ponosni narod stoički podnose možda najteže dane u ovom surovom ratu. Tragovi zločinaca iz nezavisne države Hrvatske posvuda, porušene kuće, razbijeni izlozi i automobili, krateri na asfaltu. Sistematski se uništava ono što se decenijama stvaralo. No, uprkos svemu, stalne opasnosti i života u skloništima, ovdašnji ljudi nemaju namjeru da napuste svoja vjekovna ognjišta. Pa bilo bombardovanje Škorobotsko, pa Grahova bio gore, pa svaki dan je bio, možda je bilo ovako 12, 11, da je bilo malo zasjeć, inače svaki dan spadale granate, našto gornji dio grada tu padalo je. Bilo mrtvih, srušenih grada, ima i tako to. Pamjeli imam u Srbiji sina, zapravo čeri, zet, imam gdje otići, sutra mogu da otići, imam auto, imam sve, moram da odam, neću da idem odavde. Neću da idem, hoću da dočekam ih ovdje, ne mogu da pustiti to radi grad, da bar 5 Ustaša ne ubijem. Pa to bilo iz čega. Ovdje smo mi sad, evo, dogovorili se, idemo pravo, ako se imam, nemoš čim prebaciti i dovesti žene i doći kući svoje. Znači vraćati se kući? Šta bi nego vratio se, gdje ću? Kuda ću? Gdje mi je ljepše, 60 godina sprovao tu sad kući ići sad. Ako oni dođu ovdje, onda nema druge. A kako razmišlja ostali narodi, ili se svi žele vratiti u selo? Svi se žele vratiti, svak se rado vraća. Samo nek ne dođu pješadija, što granata koja pane, nije to važno. I hoće li se vratiti? Hoće vratiti.